ABS je obiteljska tvrtka za proizvodnju PVC i aluminijske stolarije osnovana 1994. godine. Sjedište firme je u Kukurinima kraj Pična. Trenutno zapošljavamo nešto više od 90 djelatnika. Sama proizvodnja smještena je u 2 hale od oko 2500 metara četvornih površine s kapacitetom proizvodnje od oko 200 prozora dnevno. Kompletan proizvodni program izrađuje se na visoko sofisticiranim CNC strojevima, te smo u mogućnosti udovoljiti najrazličitijim zahtjevima. Najvažnije karakteristike naših proizvoda su vrhunska izrada, odlična zvučna i toplinska izolacija, dugovječnost, jednostavno održavanje i pristupačna cijena. O ABS kvaliteti proizvoda svjedoče renomirani hrvatski i međunarodni instituti za ispitivanje građevinske stolarije, razni certifikati i priznanja. Između ostalih, od početka 2008. godine posjedujemo i certifikat ISO 9001-2008 te CE oznaku. Jedna smo od vodećih proizvođača aluminijske i PVC stolarije u Hrvatskoj, te u svim većim gradovima imamo svoja predstavništva i prodajne salone. Posljednjih godina sve se više baziramo na izvoz, tako da danas oko 30% ukupne proizvodnje izvozimo u Sloveniju, Austriju, Italiju, Njemačku i Švicarsku. Svoj uspjeh ostvarujemo profesionalnim pristupom talentiranih i stručnih ljudi, fleksibilnošću, inovacijama te zadovoljstvom naših kupaca.